još od Adama i Eve, vjerujem da sam potomak Adama i Eve iz Noine Arke i na taj način i znam od kud sam i znam kuda ide. I želim to isto svakom čovjeku i svakom djetetu da ima taj identitet. Normalno mi smo, ja mislim, mi kao katolici optužuju nas nekada da diskriminiramo i da nismo demokratični. Upravo vjerujem da smo mi upravo ti koji bi trebali nikoga ne osuđivati, kako je rekao Papa Franjo, da imamo veliku toleranciju, da prihvaćamo svu svoju braće i sestre, bilo kakve različitosti, bez obzira ko kakve ima sklonosti, oni su naši braća i sestra koji su potekli isto iz Noine Arke. Jednostavno je obitelj na prvom mjestu. Još od Adama i Eve, vjerujem da sam potomak Adama i Eve iz Noine Arke. Hi. I'm Adam. Bog nam uvijek oprašta, čovjek katkada, a priroda nikada.